Dobrodošlica još jedan put u Tuhelj, u mjesto koje je Vladek toliko voljel, u koje se vrnul, kako je i veličasni rekao, na misiji i u kojem bude ostal za navek. I kada je osjetil tu taj svoj povratak i kad je pisao pjesme, još tam 77. godine, evo jedna sasvim kratka da nas uvede u ovaj naš današnji događaj. Pa ćemo onda pozdraviti sve naše goste. Svi smo na tom putu, putu traženja. Traženja vječnog cilja, od vijeka i do vijeka. Netko posustane i padne, ali drugi idu dalje do kraja. Ima li kraja? Mi ćemo odgovoriti, nema kraja. I zato, evo, s velikim zadovoljstvom vas u ime Hrvatske udruge Muži zagrlog srca sve pozdravljam, posebno naše uvažene goste. S nama je župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar. Načelnici Tuhlja Renato Ilić i Kumrovca Dragutin Zulama. Obitelj Vlade Kova, supruga Jadranka, Vlatka i ostali. Naše svećenike Ivana Režaka, Josipa Pomorčica i Franju Glasa. Autorica, kao što znamo, ovog poprsja akademska slikarica Mirjana Drepetić-Hanžić-Smolić. Radove na ljevanju izvela je ljevonica umjetnina Ujević iz Zagreba, a postolje klesarstvo Lojna. Još na kraju moram i pozdraviti našeg stoloravnatelja, doktora Rajka Pureža. Članove Kuhačkog orkestra Lipa Tuhelj i pjevačkog zbora Kuda naša Lipa, koji su tako lijepo pjevali misu. I evo ovdje su nam. Ovdje su i predstavnici Hrvatsko-zagorskog književnog društva Klanjec. S nama je predsjednik gospodin Božar Petrač, koji je ujedno i urednik biblioteke u kojoj je izašla knjiga koju ćemo kasnije predstaviti.
jedan put tu sve kolege novinare i ostale poslije. Svi imamo najljepše riječi za Vladeka. I zato sa samo nekoliko ih se uvijek prisjećamo koliko je bio dobar, koliko nam je bio drag, koliko je bio plodonosan. O svemu tome bit će više riječi i u obraćanju našeg Marijana Zanošog, njegovog prijatelja i sumještanina. Čuli smo već na misi, a bit će i kasnije na predstavljanju knjige. Zbog toga molim Marijana da sada on s nekoliko riječi nastavi ovu svečanost. Evo, prošle su već tri metnika i da je Vladek napustio naše redove. Ali nije fraza. Ostali su njegova dijela, ostali našim srcima. A mi je dodijelio na čast da se osvrnem sa svojim viđenjem o životu i dijelu našeg susjeda, prijatelja, cijenjenog člana Hrvatske udruge Muži Zagorskog srca, viteza, muža Cesargradskog, Vladimira Poljanca, kojemu danas otkrivamo spomen bistu u znak priznanja za njegov nesebični rad u udruzi za udrugu najdražu hrvatsku domovinu, Hrvatsko Zagorje i jedini tuhelj. Vladimir Poljanec, Vlado ili ti Vladek, rođen je u Zagrebu, ali je cijeli život, koliko je god bilo moguće, ljetna ferija i vikende, provodio Duhlju gdje mu je otac rođen. Negdje početkom 70. godina počeli smo fotografirati, a to u vezi izrade fotografija. Pored zanimanja za fotografiju, Vlado se pokušao baviti slikarstvom, ali ga njegova umjetnička duša odvela na put poezije, književnosti i scenskih umjetnosti u brojnim hrvatskim glumištima. Pored stvaranja u raznim oblicima književnih djela na hrvatskom štokavskom standardu, isto toliko, ako ne i više, djelovao je na kajkavskom izričaju. To jest na svojem materinjem jeziku, kako je on uvijek naglašavao taterinjem, jer to je materinji jezik njegovog oca. Naime, u svom opusu koristio rječnik sjeverozapadnog zagorskog govornog područja. I tako je, eto, iz tog razloga, kao zaljubljenik u Zagorje, sve što je zagorsko, sudjelovao kao pratnja sa svojim poetskim i proznim dijelima na izložbama mojih slika. Od svih tih zajedničkih nastupa, najznačajniji je bio događaj izložba mojih slika o Grdice u Zaboku, u organizaciji Hrvatske udruge Muži Zagorskog srca. Pa sam opet zamolio Vladu da napiše prigodan esej o mojem slikarstvu za otvorene izložbe, jer to je bila prilika da ga upoznam sa mužima Zagorskog srca. Duboko uvjeren da će on tu naći svoje područje plodnog djelovanja. Vladimir Poljanec je uskoro postao članom udruge kao muž Cesargradski, a kasnije i vitez, zalažeći se za očuvanje kajkavske kulture i kajkavskog jezika, a ne dijalekta ili narječja, kao što nam je od neopućenih nametnuto. Uskoro nakon toga ja sam postao članom udruge, pa je naša suradnja postaje bogatija uz češće druženja u okviru udruge, a i o više satnim razgovorima u kasne sate nakon raznih akcija. Uglavnom smo razmišljali na isti način, ali ne baš uvijek. Vladeko, kako smo ga zvali, nije bilo ispod časti družiti se, spravljati s ljudima nižeg društvenog i obrazovnog statusa, to je bilo vidljivo o načinu podnijet sa svojim sumještanima. U vrijeme rada na urođivanju monografije od Tuhle dolazio je svake nedjelje k meni izveštavajući me o napredovanju i problemima, mada nisam bio član uređivačkog odbora. Uključivao me u rješavanje nekih grafičkih i tehničkih problema koje smo zajednički rješavali. Premalo je sad vremena da bi se u nekoliko listova papira moglo napisati sve ono ukoliko je Vlado uložio truda i volje, ali činjenica da ga u širem području Tuhlja premalo ljudi pozna.
ali oni koji ga poznaju, znaju koliko je napravio za zagorsku kajkavsku kulturu i zato mu Hrvatska udruga Muži zagorskog srca podiže u čast i zahvala ovom spomeni bistu. I zato hvala. Hvala i Marijanu, a sada molim župana Petra Kolara da nakon nekoliko riječi otkrije poprsje. Lijepa, dobar dan svima, poštovana obitelj Poljanec, muži zagorskog srca, poštovani predsjedniče Hrvatskog književnog društva, članovi Hrvatskog književnog društva Krapinsko-zagorske županije, dragi Tuhljanke, dragi Tuhljani, dragi prijatelji, uvaženi kolege načelnici, čast mi evo da mogu danas u ime Krapinsko-zagorske županije vas ovdje sve pozdraviti i biti prisutan u otkrivanju biste Vladimira Poljanca. Vladika sam imao priliku i čast poznaviti i zajednički raditi na nekim projektima i uživati sa koliko žara i energije ulazi u svaki projekat. I kad je god govorio o Tuhlju, kad je recitirao o Tuhlju, kad je govorio o Zagorju, sjetio sam se sebe kak razmišljam o Klanjcu. I to su ljudi koji posebnu emociju unose u svoj posao. Radili smo zajednički na monografiji grada Klanjca, ali nažalost od kad je Vladek umro je sve stalo. Nismo ju uspjeli završiti. Kad sam radio projekat knjižice zaštićene prirodne vrijednosti Krapinsko-zagorske županije i kad sam ga zamolio za pomoć i da lektorira, kad sam ga pitao koliko to košta, vela, to je za Zagorje ništa. I to je bilo Vladek. Veliki hrvatski književnik, veliki zagorski pjesnik. Zbog toga nismo niti u županiji trenutka razmišljali o tome kad su nam se javili muži zagorskog srca da se uključimo u ovu akciju. Evo ja im još jedan put čestitam i zahvaljujem na tome i nema se kaj puno tome dodati nego Vladek se vrnuo doma. Ali ja bi ipak zamolio gospođu da mi se pridruži i da zajedno otvorimo. U ime Oca, Sina, Duha Svetoga. Amen. Bože, izraz svekolike milosti i svetosti. Dobro se pogleda ove svoje sluge koje nabaveše ovu poprsje našeg dragog brata nam Vladimira. Daj nam da iskusimo snagu njegova zagovora. On, Kristo prijatelj i subašlje, neka bi blista kao svedok važnost života. Ako tebe nek nam bude običan zagovornik, po Kristu Gospodu našem. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Kako bi jaže na početku, tako i sada i razna i vijeke vijekova. Amen. Stisnite se malo. Hvala.
Hvala lijepa. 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 Hvala lijepa.